jedna, ali uistinu vrijedna natjecateljica iz osnovne škole Plaške. Evo ovdje je upravo sa mnom u prekrasnom interijeru Trend Wellness i Fitness centra. Molim te, reci mi za početak nešto više o sebi. Zovem se Lea Šabanagić, idem 7. raz iz osnovne škole Plaški. Dobro, koji su ti hobi? Pa, u slobodno vrijeme vozim bicikl i družim se s prijateljima i tako. A što je s pjevanjem? idem na školski zbor All Stars. Koliko si već dugo članica? 3 godine. Gdje najčešće nastupate? Pa, po školskim priredbama i tako. I kako ti se sviđa taj javni nastup? Pa, nije loš. A imaš li možda tremu? Da. A kako to da si se odlučila nastupati sama, s obzirom da je stage samo za tebe, kako će onda tek trema biti? Pa, velika, ali nas... Ali savladat ćeš tremu svojom dobrom glazbenom izvedbom. A reci mi, što ćeš predstaviti, odnosno kojom pjesmom ćeš se plasirati? To še preski, pratim te. Dobro, a kako to da si se odlučila za tu pjesmu? Pa, dosta slušam to što preskog, ono, tu pjesmu sam već prije javno pjevala, pa onda tam je nekako najviše legla. Osvojila si srca publike. A s obzirom da, evo, prethodno sam razgovarala s tvoje dvije kolegice, one će imati poneku koreografiju uključenu u javni nastup, što ćeš ti imati? Pa, moja prijateljica će plesati na moju pjesmu, ja ću nešto svoje. Dobro, da li si već krenula s probama? Da. Koliko često imaš probe? Četvrtkom i petkom, predsad. A ko ti je mentor? Nastavnica Barbara Srdare. A što očekuješ od Ugaresa festivala? Ne znam, nadam se da će se dobro zabaviti. Eto, to mi je glavno. To ti je prva i osnovna misao? Da. Pratila si, vjerujem, Ugaresa fest prošle godine. Što ti se najviše svidjelo? Pa... taj sam pozornica, to sve, to je jako mi je lijepo. Što za tebe znači Ugaresa fest? Onda kad kažem festival glazbenika amatera, odnosno djece, to je prilika također da vi pokažete svoje glazbene sposobnosti, odnosno svoja umijeća koja držite duboko u sebi. Ali što još? Pa, ne znam, tu ću se moći iskazati, jel, šta prije nisam mogla. Ovo je prvi put ću ono pjevat pred ljudima koje ne poznajem, a koji su stručni, jel? Pratim te, sve u korak, svaku stopu poljubim, svaku suzu, svaki uzdah osjetim, tu sam da ti nadu vratim, ako padneš da te uhvatim. Pozdrav svima, dođite na Ugaresa fest. Dedo. Muški su ovdje rijetkost, ali danas imam čast da kraj mene sjedi jedan mladić iz osnovne škole, Ivan Goran Kovačić. Reci mi nešto više o sebi. Dobar dan, ja sam Lovro Skolan, 8. razred, osnovna škola Ivan Goran Kovačić. I eto. Kako si učenik? Odličan. Koji su ti hobi? Pa, pjevanje, gitara i košarka. Baviš li se profesionalnim pjevanjem ili to vjerojatno onako ispod tuša u slobodno vrijeme? Pa rećemo ispod tuša, ne idem u glazbenu školu, pa... Koji su ti najomiljeniji izvođači? Pa evo, Bon Jovi, Robbie Williams i tako. A neko sa domaće glazbene scene? Pa nemam baš favorita, nisam baš neki slušatelj domaće glazbe, više ovako strano. A što to nedostaje domaćoj sceni da bi tebe oduševilo? Pa ne znam, ne znam stvarno. Zašto si se odlučio prijaviti na Ugaresa fest? Pa bilo mi je jako žao što moja škola prošle godine nije nastupala, pa ja nastupam i na školskim priredbama, pa sam se ove godine odlučio prijaviti za Ugaresa fest. Dobro, onda su očekivanja škole zapravo vrlo velika. Jesu. Kako, na koji način oni tebe bodre podržavaju? Da li su već izradili neke transparente? Pa još nisu, ali su uglavnom govorili, cijeli razred se javio da će doći na Ugaresa fest, da će izraditi transparente i... Jesi li možda pratio kako je prošle godine izgledao Ugaresa fest?
Pa nisam bio, ali sam vidio preko interneta kako to sve izgledalo i svaki put kada gleda mene hvata trema kako ću ja to završiti, kako će to ispasti tako. Jesi li sad nervozan? Vidim da se stalno mičiš. A, malo. A kako ćeš razbiti tu tremu na stage-u? Pa ne znam, kroz neko vrijeme će valjda proći. Što očekuješ od Dugaresa festivala? Koji plasman? Pa očekujem jedan solidan rezultat, ali nisam došao da pobijedim, došao sam da se zabavim, da poznam nove ljude, nove prijatelje. I... Da. S kom ćeš se pjesmom predstaviti? Od George Ezra, Blame It On Me. Nisam ni sumnjala da će biti strana. Ostavljam ti mikrofon, molim te da otpjevaš refren svoje pjesme i naravno da pozoveš sve gledatelje televizije Četiri rijeke da dođu u Dugaresu na Dugaresa Fest i da te podrže. Može? Može. Evo, izvoli mikrofon, je tvoj. The garden was blessed by the gods on me and you. We had it west for to find ourselves some Trudeau. What you waiting on for? No, what you waiting on for? We counted all our reasons, excuses that we made. We found ourselves some treasure and threw it all away, oh. What you waiting on for? No, what you waiting on for? What you waiting for? No, what you waiting for? Pozivam sve gledatelje TV 4 Rijeke 17.5. na Dugaresa Fest da me podrže. Pozdrav! Još jedan dečko predstavit će nam se upravo sada, riječ je o natjecatelju iz prve osnovne škole Ogulin, a sa mnom je danas... Tomislav Vukelja iz Ogulina prve osnovne škole. Reci mi nešto više o sebi, dakle koliko godina imaš, kako si učenik, koji si razred? Pa idem u osmi razred, imam 14 godina i odličan sam učenik. Koji su ti hobi, možda imaš neke? Pa idem u glazbenu školu i tako, u slobodno vrijeme se družim s prijateljima. U glazbenoj školi što pohađaš, koje satove? Sviram gitaru. Koliko već dugo? Evo, završavam 6. godinu sad. Jesi možda bio negdje na natjecanjima? Pa nisam, imamo tako produkcije i da nas roditelji dođu gledati. To je to. S kom ćeš pjesmom nastupat na Dugaresa festivalu? Nastupat ću sa Let Her Go od Passengera. Zašto baš ta pjesma? Pa ne znam, ta mi se pjesma od uvijek jako sviđa i... Što misliš o Dugaresa festivalu, o ovakvom načinu festivala gdje se djeca bore za titulu najbolji? Pa mislim da je to jako dobro, treba animirati djecu da što više pjevaju, da se druže i treba imati tog više. Da li si možda pratio Dugaresa fest prošle godine, imaš li možda kakve sugestije? Pa pogledao sam neke videe, nisam bio u gledalištu. I odlično mi je bilo. A šta kaže tvoja publika i škole? Pa svi će doći navijati, kažu samo da budem najbolji što mogu biti. Dobro, kako su tvoja očekivanja? Pa ne znam baš za pobjedu, meni je glavno da sam ja zadovoljna sa svojim nastupom, pa žiri će odlučiti. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Dragi gledatelji TV-a 4 Rijeke, dođite u Dugaresu, zabavite se i navijajte za mene. Dragi gledatelji, predstavljam vam ovu prelijepu djevojčicu koja nam dolazi iz osnovne škole Ozalj. Recite nam nešto više o sebi, dakle ime, prezime, godište. Ja sam Nika Viktorovski, živim u Ozlju, imam 9,5 godina, rođena sam 2005. godine i... Zapravo tvoje ime i prezime je nešto drugačije, odnosno nije uobičajeno. Od kuda si porijeklom?
iz Vojvodine. Aha, dobro. Reci nam koji su ti hobi i kakav si učenik? Odličan sam učenik, hobi mi je pjevanje. Uh-huh. Baviš li se možda profesionalnim pjevanjem? Ne. Ne? Nažalost ne, ali ići ću u glazbenu školu. Uh-huh. I... Da li bih htjela svirati možda kojakav instrument? Da, sada se dogovaramo o obitelji koji ću instrument svirati, ali meni je najljepša želja ovoga svirati klavir. Aha. Zašto si se odlučila prijaviti na Duga Resa Fest? Odlučila sam se prijaviti za Duga Resa Fest jer su moje učiteljice, razrednice, one su rekle da imam lijep glas i da ovoga da bi trebala se prijaviti na nešto tako i odlučila sam se onda prijaviti. Bojiš li se takvog natjecanja? Ne. Što očekuješ od natjecanja? Na koje mjesto ćeš se plasirati? Pa, na pameti nam je da ćemo doći do dobre razine, ali da to isto sada vježbamo, mm-hmm. da ne bi bili loši. Mm-hmm. I, koliko često imate probe? Pa, dosta često. Mm-hmm. S kojom ćeš se pjesmom predstaviti na Duga Resa Festu? Od Danijele Martinović, Svileni. Svileni, tvoje dodir mileni, kao kakao, zasladi me lagano. Pozivam sve gledatelje Dječje kutiće da glasaju za mene. Dragi gledatelji, dobrodošli u Dječji kutić. Danas smo posljednji put ovdje u vrtiću Banija, a pripremili smo interesantnu temu vezano za dan koji nam dolazi. Njezina je ljubav neizmjerna, ona nas je rodila, volimo je najviše na svijetu. O kome danas pričamo? O ljubavi. O mami. O ljubavi, ali kako o ljubavi? Majčinoj ljubavi. Za početak recite mi, tko je majka? Ona koja nas je rodila, uvijek nas pazi i želi da imamo sretan život. Koja nas pazi i mazi. Mama je ona koja je kuha ručak i koja nas pazi i sve. Dobro. I ona koja nam sve čisti i veš i mazi nas i pazi. Pa mama zna prati suđe, pere veš i još ne znam više. Sjetila sam se, mama je ona koja želi da održavamo higijenu. Koja spava sa nama. Zašto kažemo da je majčina ljubav bezuvjetna? Da nema nikakvih uvjeta da će nas mama uvijek voliti? Zašto je to tako? Zato jer nas uvijek voli. Uh-huh. A zašto nas uvijek voli? Recimo kad napravimo neku grešku, što možemo očekivati da će nas mama i dalje voliti? Da. Zašto? Zato jer ćemo se potruditi to ispraviti. Da, zagrlimo mamu kada plače. Dobro, a na koji način njoj vraćamo svu ljubav koju nam je ona dala? Kako mi to? Dobrotom. Uh-huh. Kakvom dobrotom? Reci mi, daj mi par primjera. Kako si ti dobar svojoj mami? Da joj pomažem. U čemu? Peliti suđa. Aha, dobro. Još? Da kuha nešto i pomažem. Da dam joj brašno, vodu za kolač i tako dalje. Da je dam joj popiti za nešto kuhati i tako dalje i tako dalje. I mama želi da uvijek hodamo po svijetu čisti. I da joj pomažeš izvaditi veš i vješat. Mami pomažem izvaditi veš i staviti veš i malo začine pomognem staviti do kuha. Dobro. Ja mami nekad znam pomaga robu, pra drago mi je. Dobro, i za to budeš nagrađen? Što ti onda mama da? Da li ti da poljubac, zagrljaj? Pa ne znam, onda zaslušim od mame čokoladu. Ja mami pomognem kuhat
I kad to napravi, mama me posluži isto čokoladu, ali tvrdo. Ja pomažem mami ocijedit mast, isto pomažem mi. Ja mami pomažem isto miješat robu. Ja pomažem mami peć kolače. Ja mami pomažem učiti za školu. Meni mama isto da tvrdu čokoladu za kuhat. Postoje škole u svijetu za bilo što, ali postoji li škola za mame? Kako se naučiti biti mama? Ne postoje škole za mamu, da. A kako onda mama nauči biti mama? Pa, kad nas rodi, onda se navikne jednostavno. Da kada se budimo i da nas opet mora uspavati. A kako onda ona zna što treba raditi u određenom trenutku? Pa... Što ti misliš? Pa, evo kad plače, možda je umorna, možda gladna. Okay. Ja mislim da postoji škola za mame. A gdje je ta škola? Ne znam. A kako onda misliš da postoji? Pa, samo mislim. Dobro, i koliko se dugo ide u tu školu? To ne znam. A postoji li takva škola onda i za tate? Ne znam. Ili samo za mame? Ne znam ni to. Da li se može naučiti postati roditelj iz knjiga možda? Ja mislim da da. A kako? Tamo piše sve ono, promijeni pelene, očisti flašicu, kako? Pa da. Da. Dobro, i kada je pravo vrijeme da roditelji počnu čitati te knjige? Pa kada rode dijete. A ne prije? Malo da se pripreme? Pa, da, možda i prije. Draga moja mama, najviše te volim na svijetu. Mama, volim. Sretan ti majčin dan. Ja ću reći, mami, volim te najviše na svijetu. Ja ću reći, mama, budi dobra kako si sad bila i ja ću prema tebi. Mama, ja te jako volim, želim da budeš sretna do kraja svog života. Ja ću reći svoju mami, volim. Ja želim da moja mama bude dobra i onda ću se je popraviti. Volim svoju mamu najviše na svijetu. Mama, jako puno te volim. Mama, volim te. Draga mama, ja ću uvijek biti prema tebi iskrena i sretan ti majčin dan. Mama, volim te jače od svih drugih ljudi na ovom svijetu. Sama sam se će biti sve od nas. I veliki pozdrav od vrtića Banije. Yeah.
Matić Grabrik pokrenuo je zanimljiv projekt s ciljem upoznavanja Europske unije. Skupina pčelice pokazala je svoju spremnost predstavivši nam zemlje u Uniji. Pošto ovaj tjedan se obilježava tjedan Europske unije, odnosno Dan Europe, mi smo u jednom projektu i želimo vam pokazati na koji način su naša djeca i mi zajedno s njima u suradnji sa roditeljima, to moramo naglasiti, i u suradnji s Direkt centrom osmislili i prezentirali Dan Europske unije, odnosno Europski tjedan, cijeli tjedan. Projekt je počeo u nekoliko faza, a ideja je došla sasvim spontano, u jednoj proljetnoj šetnji. Počeli smo sasvim slučajno u šetnji našom okolinom vrtića Grabrik. Dolaskom na parkiralište djeca su prepoznavala tipove automobila i veliku spoznaju u stvari djeca imaju o automobilima, i to smo povezali onda sa zastavicama zemalja iz kojih dolaze ti automobili. I tako je nastala suradnja sa Direkt centrom, povezali smo sa zemljama, pošto su svi automobili iz zemalja Europske unije, povezali smo s tim zemljama i projekt ide dalje. Ideja je prerasla u djelo, a danas su nam djeca pokazala sve što znaju o određenoj zemlji, predstavivši najvažnije zanimljivosti. Suradnja s Europe Direct centrom nastavlja se i dalje, a poveznica s njima bila je majka Nikolina Arki, koja je uvela i povezala vrtić Grabrik sa Europe Direct centrom. Odlučili smo se da prva radionica bude sa vrtićima, pošto su oni najmlađi stanovnici naše županije. Također smo saznali da već imaju neka saznanja o Europskoj uniji, da su već u nekim projektima, da ih tete uče, pa smo mislili da bi bilo zanimljivo da krenemo s tim. Djeca su pokazala velik interes za ovu aktivnost, a prema viđenom trud se u istinu i isplatio. U Hrvatskoj imamo kravatu, paški sir, dalmatinere i plitvice. Hrvatska izgleda kao ptica i znam jednu pjesmu. Što je ptica u kavezu bez prostranstva i bez zraka? Ko da ste joj odrezali njena mala krila laka i tu hranu što joj daju, sve bi rado žetovala, sve što ima na ovom svijetu, za slobodu sve bi dala. Spavala bi među lišćem i sklopila sretne oči, pa neka je zemlja bije, pa neka je kiša moći. Živjela bi zadovoljno sa malo hrane i malo vode, sada mi nikada nema sreće bez slobode. Osim Hrvatske, predstavljene su nam i druge zemlje članice. Oko Portugala se okružuju dva mora, jedno veliko, jedno malo. Tamo ima bikova, nogomet, povrće. More, dva mora, jedno veliko, jedno malo. Veliko se zove ocean. U Italiji se jede puno vrsta pizza i puno tjestenine. Ima jedna ljuta paprika koju ja tu imam tu i od toga se radi gulaš. Ima jedne dobre torte koje se jedu. Nakon izlaganja održana je i radionica u kojoj je svako dijete bojalo zastavu zemlje koje je dobilo.